Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav. U jednoj od emisija razgovarali smo o molitvi, kazali smo kako u Oče našu molimo dođi kraljevstvo tvoje. Što je kraljevstvo nebesko? O tome ćemo danas s našim gostom, Don Damirom Stojićem. Dobro nam došli. Hvala lijepa, još vas bolje našo. Dakle, kad kažemo dođi kraljevstvo tvoje, ma na što mi to mislimo? Ok, obično kad pomislim, ajmo krenuti od zemaljskog kraljevstva, kad zamislimo ili kad spomenemo kraljevstvo, englesko kraljevstvo, Belgija, Španjolska, pomislimo na jedan geografsko područje. Ono, tamo. I recimo da ako večeras umre engleska kraljica, opet će kraljevstvo englesko biti na mjestu dok ne dođe drugi kralj, odnosno kraljica. E, kod ovog poimanja malo drugačije. Dakle, ne radi se o geografskom području, nego se zapravo radi o kralju. I tamo gdje je kralj, tamo je kraljevstvo. Isus Krist je kralj i on u svojoj osobi nosi kraljevstvo. Dok u neko kraljevstvo na zemlji, to je geografsko područje, širi se granice, sužava se granica i kralj je na čelu jednog kraljevstva i oni biraju novog kralja, kraljice. Ovdje je kralj, on je kralj, Isus Krist, i tamo gdje je kralj, tamo također je i kraljevstvo njegovo. I radi se, mislim, ja ću odmah otkriti sve to, radi se o nebu, a tamo gdje je Isus, tamo je kraljevstvo, nebo je kraljevstvo. Ali to kraljevstvo se otkriva i ovdje postepno, prisutno, već je, još nije, ali uglavnom radi se o prisutnost kralja. I tamo gdje je kralj, tamo je i kraljevstvo. Dobro, ima li to kraljevstvo ikakve veze sa zemljom? Ja sam čitala jedan tekst, jedan teolog kaže da nije crkva neko sabirno mjesto koje okuplja ljude koji čekaju eto da napuste ovaj svijet. Aha. I odu u to kraljevstvo. Dakle, postoji li ipak poveznica neba i zemlje? Ima, kako ne. Počinje li ono ipak ovdje? Je. Mi čak kažemo kako na nebu, tako i na zemlji. Ja? Ali ja bih rekao da su tu, da je to pod velom znaka i da se to razvija, ali potpunost će doći na kraj vremena. Ovog vrijeme i prozor kako ga poimamo ovdje. I to je ono što mi katolici i kršćani često govorimo, nebo. Jel, na kraj, da će ovaj svijet uminuti i da će onda potpuno doći Isusovo kraljevanje, nebo, kako god ga mi poimamo. Jel? Sudni dan. Sudni dan, da. Onda kad kažemo dođi kraljevstvo tvoje, je li mislimo na zazivanje sudnjeg dana ili nešto drugo? Ja uvijek kažem studenti koji mi šalju maile, svako malo bude neka email farsa na internetu, joj, smak svijet će biti tada i tada, ajme meni, Don Damire, šta će biti, pa Fatimske tajne, pa ove tajne, pa ova vidioca je rekla, ova je rekao, pa gle, mi molimo svaki dan Oče naš za kraj svijeta, za kraj ovog svijeta. Ona ljudi se malo strefne, ona, ali to je to, mi molimo, ja jedva čekam da ovo prođe. Zašto? jer ne zato što je loše, nego zato što ima nešto bolje. Dakle, mi nismo neki negativci koji preziramo ovaj svijet je dobar, ali mi katolici znamo da ima nešto bolje. I mi molimo da to bolje dođe. Tako da kad god, evo, gledatelji koji sad gledaju, kad molite Oče naš, implicitno, direktno molite se za kraj ovog svijeta. Tako da, to je radostan trenutak. Zato jer postoji bolje, a ne zato je ovo loše. Zato što postoji nešto bolje, da. No dobro, ali počinje li ipak, postoji li klica tog kraljestva već ovdje na zemlji? Ima, i to je njegova crkva. To je crkva koju Isus... Ja bih rekao ovako, znaš kako ideš u neku zemlju, evo u Hrvatskoj imate različite veleposlanstva ovdje, i kad uđeš u to veleposlanstvo, ti si stvarno na teritoriju te zemlje. Okay? Ja do sad neko mene ganja, ja mogu pobjeći u kanadsku ambasadu i azil tražiti ili kako god već. Ja se stvarno nalazim na područje Kanade ili Vatikana. Ja. Tako da, dakle, nebo ima svoje ambasade i konzulate ovdje. Ja. To su katoličke crkve. Ja. I kad dođeš na misi, ti si zapravo, evo, figurativno rečeno, nije najbolja analogija, ti se nalaziš u nebeskoj ambasadi. Je nebo, ali nije nebo. Potpuno. Mislim, ja ako idem sad u kanadsko veleposlanstvo, to je Kanada, ali nije Kanada, u stvari. I tako, evo, tako je
svaka crkva, odnosno kad kažem crkva ne mislim toliko na građevinu, nego mislim na ono što se događa u toj crkvi, a to je prisutnost kralja, Isus Krist u Eharistiji. Tako da, ova molitva je usko povezana, mislim mogli bi sad redom svaki zaziv Otče naš, jer je to sve usko povezano. Teško je sad iščupati jedan zaziv i komentirati ga neovisno jedno drugo, ali nije na odmet spomenuti kruh naš svakdanji, daj nam danas. Je tamo negdje isto. To je sigurno i povezano s kraljestvom. Kako ne? Je. Zar ne? Mm-hmm. Kad Isus kaže, pa je. Kraljestvo je nebesko blizu. E. On je to rekao ljudima onog vremena. Da, odnosi se i na nas. I kraljestvo nebesko je prisutno i raste ovdje na zemlji od posljednje večere, pa evo sve do danas. Ali punina će doći u nebo kad nije pod velom sakramentalnih znakova, nego lice u lice pred Isusom u nebo. Dakle, odlika tog kraljestva je najmanje prostorna. Najmanje prostorna, da. A najviše duhovna. Najviše duhovno, najviše zapravo se radi o osobi Isusa Krista. Ja. Tamo gdje je Krist, je. Tu je njegovo, tu je njegovo kraljevanje. Kraljestvo. Da, da, da. Što ipak naznačuje opis kraljestva nebeskog o kojem Isus kaže da je kao kvasac? Okay, ima više. Ako gledamo četiri evanđelja, vidit ćemo Isus često kaže kraljestvo nebesko je kao. Sad kad bi ja igrao igru s nekim i rekao ispuni nedovršenu rečenicu, kad bi pitao prosječnog vjernika kraljestvo nebesko je kao, najvjerojatnije prosječan vjernik bi opisao nešto savršeno, nešto kao. Evo, kao najbolje je nešto i tako. Međutim, Isus nije baš tako. Mi se čak možemo sablazniti, ne sablazniti, nego iznenaditi se, gdje on kaže kraljestvo nebesko kao i daje nam nesavršenu sliku, zapravo uvijek daje neku sliku koja pretpostavlja rast. I čak su život dobra i zla, što je iznenađujuće. Ja sam čak ovdje, imam 2-3 citata. Dakle, kraljestvo nebesko kao, na primjer, gorušćeno zrno i posjega na svoj njivi, on je doduše najmanji od svega sjemenja i tako dalje. E, ovo je, kraljestvo nebesko kao kad mreža bačena u more zahvati svakovrsne ribe, kad se napuni i izvukuje na obalu, sjednu i skupe dobre u posto, a loše izbace. Mislim, to je šokantno. Mislim, Isus kaže kraljestvo nebesko kao i daje jednu nesavršenu sliku, sliku gdje je dobro i zlo idu zajedno. To je, onda, ljudi se pitaju, on spominje neko izbacivanje. Je, izbacivanje. Čišćenje. Je, čišćenje. Okay, šta je on tu opisao? On je tu opisao zapravo crkvu. I sad neko će uvijek upirati prst u crkvu. Ima ovog svećenika, ovog biskupa, ovaj katolik, onaj. Pa to je istina. Isus je to najavio. Kraljestvo nebesko kao kad imaš dobre i loše ribe. Ali će doći sudni dan odvajanje. Jedan protestantski teolog je spomenuo kako Isus je obećao kraljestvo, ali smo dobili crkvu. Pa je, i dobro je rekao, taj protestant je malo razočaran bio, ali to je istina. Isus je obećao kraljestvo i dobili smo crkvu. I kad gledamo u crkvi katoličkoj, imamo žito i kukolj, imamo dobre i loše ribe i nemojmo se sablazniti kad oni su jedno iz drugo, ali Isus je obećao da će biti odvajanje. Jel? Dakle, bolje biti. Dakle, u finalu će biti najbolje. Da. Sve čisto, dakle, pročišćeno. I to samo znači da početak kraljestva je ovdje na zemlji, u njegovoj crkvi, a ispunjenje će doći u nebo. I zato, ako ima gledatelje ovdje koji se bune da molitva im nikad nije ostvarena, ja bih im samo pozvao da dođu na svetu misu i uvijek kad molimo molitvu Otče naš, odman se ostvari ono što molimo. Zato što molitva Otče naš je smiješna prije svete pričesti. Mi kažemo dođi kraljestvo tvoje, tu je Isus. Odman je tu. Kruh naš svagdanji daj nam danas i tu je. Jel? Tako da, sveta misa zapravo, sveta misa, konkretno sveta misa, jest kraljestvo na zemlji. Jel? I to je najbliže što možemo doći u nebesko kraljestvo dok smo na zemlji. Ambasada. Je, ambasada. Imamo jednu nogu, recimo, u nebo i to crkveni oci svi govore od početka.
i to potpuno ispunjenje će doći zapravo u nebo. Evo, tako da, to je to kraljevstvo. Isusovo kraljevstvo koje je vezano uz njega. A Isus je prisutan dušom, tijelom, krvom, božanstvom u Euharistiji. Da ne bismo samo usmjerili pogled na ono najbolje što će doći, besprijekorno, ostanimo mi ipak na zemlji. Obvezuje li nas Krist da mi gradimo njegovo kraljestvo izvan ovoga? Je. U našem društvu? Mm-hmm. Je. Da ne bismo sad samo idemo na misu, apsolutno, čekamo kraljestvo, mi smo dobri, trudimo se biti dobri, što je sa ostalima, što je sa ovim apsolutno društvom? Apsolutno, mislim, ja bih rekao da je temelj društvene socijalne nauke crkve budi kako na nebu, tako i na zemlji. Međutim, moramo tu paziti na nešto, da i to je hereza koja je osuđena u našoj crkvi, u teologiji, a to je takozvani teologija oslobođenja, gdje se stvara jedna dobra utopijska slika, uz dužno poštovanje prema tim teolozima, ja mislim oni su imali najbolju namjeru, međutim, oni su nekako pobrkali stvari da nebo mora biti ovdje, o tom, potom, pod svakom cijenom, pa čak i silom. I osnovna stvar kod svih vjernika koje bi svi trebali znati je ovo nije nebo, niti će ikad biti nebo. Ovo je dakle, pomirimo ja, se. Ovo je, mi odmah moramo, čak u gradnji kraljestva na zemlji, odmah moramo znati da ovo je jedna dolina suza i ovo nije savršenstvo, niti će ikad biti. I moramo izbrisati to iz glave, jer ako čovjek ne zahvati tu istinu u glavi, onda će biti frustriran, onda će posegnuti za sva sredstava da bude pod navodnike savršeno. I tako sve revolucije, sve izme u povijesti, nacizam, fašizam, komunizam, socijalizam, pa i kapitalizam. Marksizam utopijsko pogotovo. Ide za tim da pod svakom cijenom se uspostavi savršeno društvo, a svaka revolucija je završila, progutila svoje osnivače. Jel? Tako da, crkva je tu vrlo mudra, razborita, gdje odmah kaže da ovo je jedna dolina suza. Čovjek je grešnik i ovdje na zemlji neće biti savršeno. Ovo nije nebo. Nebo tek dolazi. I zato ta hereza unutar crkve, koja je osuđena zapravo, teologija oslobođenje, opet ponavljam, to su divni svećenici bili u Južnoj Americi, pogotovo koji su stvarno htjeli nešto dobro učiniti, ali su zaglibili kad su pobrkali stvari misleći da nebo se mora ostvariti ovdje na zemlji. Mi smo naučili od kako na nebu, tako i na zemlji, ali izgleda da bi oni molili kako na zemlji, tako na nebu. Ja? Ali Isus je rekao kako na nebu, tako i na zemlji, a mi kako na zemlji, tako na nebu. Ja? Postoji li ta ideja da se ipak čovječanstvo razvija više prema slici kraljestva nebeskog, iako nije moguće na zemlji postići nebo? Mm-hmm. Recimo, neki će reći ipak su se ljudska prava, nećemo reći razvila, ali više se uvažavaju, pravo glasa, muškarci, žene, radnička prava. Je li to ono što je i Bog htio, i Božja volja, neko pravednije društvo na koje smo pozvani da ga izgrađujemo? Pa, to je socijalni nauk crkve. Pa ovih dana u mediji možemo čuti oko te rasprave, spominje se joj vraćanje natrag mračni srednji vijek, ovo na pitanje. Mislim, svakako ima dostignuća znanstvenih, tehnoloških, i na području ljudska prava, mislim, svakako, čovjek ne može sumnjati u to. Međutim, moramo s oprezom gledati na taj razvoj, jer ipak u 20. stoljeću bačena je prva atomska bomba. Imamo tvornice smrti pobačaj, jel? Imamo mi smo institucionalizirali ubojstvo i to kao da nikome nije to problem. Jel? Sve to higijenski, ono, onako, po bolnicama i tako, to se čak poziva... Pod krinkom ljudskih prava. Sada idemo u nekom ludom smjeru gdje
pravo na smrt, eutanazija, nešto što je bilo nezamislivo prije 20 godina, 30 godina. Tako da pitanje je li taj razvoj ide u pozitivnom smjeru. Razvoj, moramo razlikovati razvoj što se tiče tehnološko, svakako ide, nema šta. Neki dan čitamo o tome da je jedno ljudsko biće stvoreno, dijete začeto, rođeno, čini mi se, od tri roditelja. Onda sam čitao dalje da četiri embrije, odnosno ljudska bića, su uništena zbog to jedna. Mislim, pitanje je li to tehnološki znanstveni razvoj? Pa sigurno jest. Ali je to dobro? Ne znači da je dobro. Ne, zapravo to je zlo. Pa istraživanje matičnih stanica. Pa nevjerojatno koliko ljudi sad uzimaju dobro za gotovo da zbog nekog dobrog cilja sva sredstva su odobrena. Naprimjer, upravo to istraživanje matičnih stanica i tako dalje, pobačaj. Tako da ja bih čak rekao nekim segmentima idemo, zaista idemo unatrag što se tiče moralnih vrednota. A usporedno, tehnološki idemo naprijed, a moralno idemo unatrag. To sigurno, sigurno. Pitanje spolnog morala, evo, nismo imali toliko spolne bolesti. Sada imamo. Je li to napredak? Mislim da nije. Bakterije, ovo ono. Mislim, pitanje je li mi napredujemo kao društvo ili ne. Jest, ali ne. Ima dobrih stvari, kako ne. Što se tiče prava djece, prava žene, kako ne. Međutim, pitanje doseg, evo, kad je pitanje prava žene, pitanje i to u zapadnom svijetu. Evo, ja ne mogu reći da napredak prava žene kad je pornografska industrija tako, evo, milijarde dolare. Mislim, jesu žene stvarno napredovale? pitanje trgovina ljudi, pitanje koliko smo napredovali. Jesmo u nekim segmentima, ali prije bih rekao da smo nazadovali mnogim stvarima. Kada Isus govori o kraljevstvu nebeskom, on ispominje tko su budući stanovnici njegovi. Mm-hmm. Ima onaj čuveni blaženstvo. Govor o blaženstvima, da. Pa da. Kaže i posebno ističe one koji su progonjeni zbog pravednosti. Mm-hmm. Jesmo li mi u problemu ako nismo progonjeni zbog pravednosti? Pa jesmo. Pa blaženstva, dakle, to je početak govor na gori. Govor na gori zaokuplja tri poglavlja. Ako imate evanđelje, ovo je peto, 567. poglavlje. Ovo je početak njegove propovjedi. Prvi 8-9 redaka Mateo evanđelje, peta glava. I blaženstva su osobna karta svakog kršćanina. Katekizam kaže da su blaženstva zapravo promatranje Isusovo lice. Isusovo lice, to je jako lijepo rečeno. I to su kriteriji ulaska u raju, zapravo. Evo. Ima tamo 8 kriterija ko će ući u nebo. Evo. Jedan od njih jest koji je progonjen zbog pravednosti. To je zbog istine. Evo. Što odman u startu, odman razlikuje nebesko od zemaljskog kraljevstva. I zato prvi progon bi trebao biti u savjest kad neko sagriješi. Okay, ako neko... Mislite na osobnoj razini? Jest, apsolutno. Dakle, da se čovjek osjeti progonjen sam? Dakle, evo, radosna vijest svim grešnicima. To sam ja isto. Ako sagriješiš i peče ti savjest, na dobrom si putu. Okay. Progonjen si. Savjest te proganja, to je super. Ja, progonjen si. A s druge strane, ako zbog istine si progonjen, na dobrom si putu. Evo, ovih dana čitamo, meni je to super, ja sam baš zvao jednoga iz inicijative 40 dana za život, mole za prestanak pobačaja i vidimo psihotično stanje u hrvatskim medijima, kako su progonjeni. To je super. Ja sam ima rekao, blago vama, blago vama. Ono, progonjeni ste zbog istine, branite nerođeni život. Vi ste progonjeni zbog toga. To je to. Mislim, čemu se čuje? Ja dobivam poruke, imam cijeli file mržnje što mi ljudi šalju. Ja rekao, super, na pravom sam putu. Tako da, to je dobro. Malo, nije ti svejedno nekad. Međutim, ali to Isus obećao. Tako da, to je dobro. Dakle, postoji ta osobna i društvena razina progonjenosti. Možemo tako kazati. Osobna, dakle, blagoprogonjen savjest, ako te savjest, mislim, ja u nama, a ako griješiš i savjest te ne peče. Ona stvarno srlja. A i to je moguće. Pa kako ne?
Pio 12. i rekao, najveći grijeh 20. stoljeća je gubljeni osjećaj za grijeh. Dakle, ako te savjest proganja, to je super, ti si progonjen od vlastite savjest, to je glas Boži u tebi. A onda progonjen vanjski progon. Jo? Vanjski progon, tako da. A neki će kazati, ja jednostavno ne osjećam u svojoj savjesti, nemam dar vjere, nemam... Što će Bog s takvim ljudima kad se nađu pred njim? Ne znam, zar nas Bog ne sudi po našoj savjesti? Što ako neko nije nešto osjećao za grijeh? Kako će se kazati? Pa... Evo, godini smo milosrđe, što sad? Apsolutno, postoji razlika u... u računovljivosti, odnosno katekizam to jako lijepo opisuje kako netko je odgovoran za to. Mislim, nemaš ti ako neko nije odgojen, ako mu nije dano. Čak u jednoj eohristskoj molitvi mi molimo ovako, molimo se Gospodinu za sve one čija je vjera samo njemu znana. Dakle, ja neću odlučivati ko je to, to će Gospodin. Ja iskreno ne znam odgovor na ovo pitanje, ali vjerujem da Bog u svojoj milosrđe proniče i vidi na kraj kraja jedno od zadnjih vapaja s križa i oprosti im oči jer ne znaju što čine. Tako da pouzdajem se u tu Isusovu molitvu. To je na tragu onog što ste rekli, dobro je ako se osjećamo progonjeni u svojoj savjesti, pa je bilo pitanje što s onima koje ne progoni savjest, kolika je njihova odgovornost ili kolika je naša odgovornost za našu savjest. Pa evo, to sve... I crkva uči da može biti pogrešno formirana savjest. Evo, formirana, koliko sam ja kriva. Zbog mnogih... To ne znamo. Ili bilo tko. To ćemo, ja kažem uvijek, svi ćemo biti iznenađeni na posljednom sudu. Kad dođemo gore i vidimo jedne druge, a eno njega tamo, a vidiš njega. E, pa kako? Svi ćemo biti iznenađeni. Pa je, svi ćemo pa biti kako? Iznenađeni. Da. Dakle, sve opće iznenađenje. Apsolutno. Kraljevstvo nebesko pripada i siromasima u duhu. Je. Evo, sad u listopadu, u mjesec pa smo nedavno slavili blagdan Svetog Franje Asiškog. Naravno, Isus ovdje ne hvali siromaštvo. Ovo su evanđelski paradoksi. I moramo uzeti siromaha i vidjeti šta znači duh siromaštvo. Duh siromaštvo znači, evo, sjetimo se bilo koji prosjaka koji padne na prosjačkom štapu. Samo bi ovdje napomenuo, kad kaže siromaštvo, misli se na grčkom jeziku, se tu rabi jedna riječ, misli se najgore siromaštvo moguće. Čak se misli na siromah koje je sagnute glave. To je vrlo bogata grčka riječ koja je sagnute glave. To znači, bez ono što dobije od prolaznika, taj prosjak bi umro. Evo ga, blago takvima. Sada, kad se kaže blago takvima, misli se na blago oni koji su prosjaci Božije ljubavi, istine i milosrđe. Dakle, kao što prosjak prosi i traži sitniš od prolaznika da može preživit, tako bi mi trebali prositi pred Bogom, evo, za sve ono što nam dragi Bog može dati. I ako tako činimo, kraljestvo nebesko nam pripada. Tako. To je jako Sveti dobra vijest. Sveti Franjo Asiški, kad je umiro, on je zamolio svoje fratre, ja sam to čitao negdje, da kad umre, on je mislio da je najveći grešnik. I on je tražio da se pokopa, da ga bace na smetište. Ma kako on to misli? Pa eto, jer je baš siromašan. Mi to ne možemo shvatiti. I sad da je bio poligraf test, tada on bi prošao taj test, jel? Da su mu stavili ono poligraf, jel, lažno. To nije bila lažna skromnost, on je stvarno mislio da je on najveći siromak, da je on najveći bjednik. A kako mi to tako? Eto, imamo probleme, ja pogotovo. Kako mi imamo probleme? Moramo poraditi na sebe. Ja malo se uplašim kad čitam te stvari o Franji i tim svecima. Sveta Katarina Sijenska je rekla, kad bi mi zavirili u stanju svoje duše, mi bi se zaprepastili. Kad bi vidjeli koliko smo siromašni, uplašili bi se zapravo. I to bi nas ražalostilo i zato sljedeće blaženstvo je blago žalošćanima. Nakon siromaštva dolazi žalost. Jer kad si ti svjesna da si siromak, onda si žalostan. Blago žalošćanima. I mogli bi dalje ići. Je li bolje onda vidjeti ili ne vidjeti? Bolje je to vidjeti, svakako. Jer koliko god bolno Svi sveci koji su imali duboko iskustvo Isusa Krista su odman. Prvo iskustvo je nisam dostojan.
siromak sam, ne mogu. Tako da, to je vrlo znam i Don Bosco. To je dar, taj osjećaj. Pa i, apsolutno, to je dar, to je iskrena skromnost. Pred Bogom si nitko i ništa i takav stav moraš imati pred Bogom. A znate što je kardinal Puljić kazao kad je bio tu u Splitu? Mm-hmm. Rekao je isto nešto ovako lijepo, a dosta aktualno za naše vrijeme, mm-hmm. da je najveća neimaština danas osjećati se nevoljenim. Pa je, apsolutno, da. Vjerujem to, da, to je istina. Pripada li njima kraljevstvo nebesko? Onima koji se osjećaju na taj način siromašni? Pa, gle, kad kaže siromašni, ne samo materijalno, nego vjerujem i oni koji su usamljeni, koji vape za ljubavlju, kako ne, svi su oni ubrojeni. Isus Krist poziva nas da navještamo kraljevstvo nebesko. Mm-hmm. Sad smo čuli što je kraljevstvo nebesko, gdje će se u potpunosti ostvariti, tko mm-hmm. su stanovnici kraljevstva nebeskog. Što za nas znači ovaj poziv na navještaj? Pa to je Isusov imperativ, poziv gdje Isus šalje da navještamo kraljevstvo nebesko, da govorimo sve ovo što smo sad pričali zapravo. I u svetoj misiji imamo jedan poklik. Tvoje smrt, Gospodine, navještamo, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. I to je zapravo bitno poslanje crkve. Sve drugo je drugotno. Od javnih kuhinja koje imamo, do škola, do ne znam što već. To je drugotno. Ljudi misle da crkva je socijalna ustanova. Nije socijalna ustanova. Mi se bavimo socijalom. Naravno, mi hranimo gladne, imamo Caritas i socijalne škole, ali to je drugotno. Prvotno jest to navještati, slaviti i u nadi iščekivati. Dakle, ja bih čak rekao da je liturgija prvotno. I zapravo, kad kažemo navješta kraljestvo, najbolji navješta je imati Isusa, to znači slaviti misu, zapravo slaviti misu. A ona treba dovesti ljude do mise, to znači navještati, govoriti ljudima o tome, propovijedati i tako, evangelizirati. Evo, nova evangelizacija, to je taj nova sintagma koja je toliko govorena. Čini li vam se da bi zapravo mediji i oni koji ne pripadaju na taj način crkvi najviše voljeli zapravo vidjeti crkvu kao neku socijalnu ustanovu? O, da, kako ne, je. Ja. Ste primijetili to? O, da, oni bi volili... Što više škola? Oni bi volili da mi radimo njihov posao, to znači bolnice i tako. I mi to radimo. E, i čak tu nije im svejedno kad to radimo, jer ne vole da se tamo raspela, da govorimo o Isusu. Njima ide na živce navještaj. I zato vraćam se natrag na ovu molitvenu inicijativu 40 dana za život. Zato su oni navukli bijes hrvatskog medija. Zato što oni čine, oni govore istinu. E. I... oni su tako bezazleni. Mislim, oni stoje tamo i mole Boga. Mislim, to se vidjelo u svim, evo, revolucija, francuska revolucija, ta demonska, sotonski bijes, francuske revolucije su išli i šta su radili? Oni su ubijali monahe. Mislim, šta su im monasi krivi? Oni su molili Boga u klauzuri. Imamo, evo, stotine mučenika. Tu se vidi kako kraljevstvo ovog svijeta ide protiv kraljevstva nebeskog. Jer ti ljudi upravo čine ono što Isus rekao. Oni zazivaju Boga, Isusa Krista, slave svetu misu i mole. I to jako smeta. Ja, zašto smeta? Ja to ne razumijem. Pa to je sve lijepo što oni se bore za život, pravo na život. Pa kraljevstvo nebesko, nešto prekrasno, vječnost, pa neba. Pa možete li vi shvatiti kome i zašto to smeta? Ne mogu. Pa zato što se radi o knjiga ponovljenog zakon. Birajte život, birajte smrt, birajte blagoslov, birajte prokletstvo. Dakle, ulazimo u takozvani engleski čak, na engleskom jezičnom području u katoličkoj crkvi čak rabe jedan novi izraz, the culture war. Sukob, rat kultura, rat civilizacija. I ne radi se o Rusija protiv Amerike, o Iran protiv, nego radi se o život protiv smrti. Radi se o blagoslov protiv prokletstva. Radi se na kraju krajeva đavo protiv Boga. I
I naravno, Bog je tu pobjednik, ali ta zadnja bitka se odvija ovdje na zemlji. Jel? I ja nisam tu da proglasim rat, rat je proglašen već. Ja sam tu da kažem ljudima da se opredijele za stranu. I za pobjed, mislim, za pobjedničku stranu, a to je dragi Bog Isus Krist. To su zadnji trzaji. Jel? Zadnji trzaj. Mi doživljavamo u posljednjim vremenima zadnje trzaje u tom duhovnom boju koji je navješten u evanđelju i Papa Franjo to spominje. Ja sam to spomenuo u jednoj propovjed za ponoćku da novi rat je nastao. I to je istina, ja to govorim javno. Mislim, to je naša teologija, to nije izum Damira Stojića. To je, mislim, i velim, nisam ja tu da ga proglašam. On je proglašen. On je proglašen. Samo treba, ja sam tu da navještam ljudima da se opredijele, da uzmu stranu. Jel? A to je na strani istine, pravednosti i Isusa Krista. Onaj koji navješta u Kraljevstvo nebesko se često optužuje da su nasilje. Iako nisu, kako? Ali evo recimo, to je ispred bolnice. Aha, ja. Mhm. I netko to doživljava kao nasilje. Pa je. Kao nasilni su, provociraju. Pa s jedne strane, s njihovog pogleda tako. I tako je. Zato smeta. Ja njih čak mogu razumjeti. Isus je jako provocirao. Pa je, pazi. Strašno bio provokativan. Ja nisam nigdje vidio u povijesti da se razapinju ljubazne ljude, nego razapinju provokatore. Isus je bio provokator. Isus da je bio fin i ljubazan i tolerantan, ne bi ga razapeli. Da nije nikad ništa rekao. Znaš šta je Sveti Pavo, jedan engleski biskup je komentirao. On kaže, Sveti Pavo, nakon njegove propovjedi, oni bi ga kamenovali i strovalili bi ga niz neke provalije. A meni nude čaj. Šalicu čaja nakon propovjedi. Tako da... To je za zamislice. Pa, to je za zamislice, pa da. Dakle, ako mi navještamo istinu, bit će progona, a evo sad ulazimo skoro u 100. godišnjicu Gospe Fatimske, 2017. I Gospa Fatimska je rekla da će se zadnja bitka odvijati oko brak i obitelj, život. I to je to. Mislim, mi smo u tim vremenima sada, evo, opet se vraćam na 40 dana za život. Oni su dirali, oni diraju u sotonskom osinjaku. A to je, sotona je smrt. Jel? I on mrzi život. I oni se mole za život. Dakle, zato su navukli to. I ja gledam, to su penzionerke tamo, to su bake, bakice. I cijeli arsenal hrvatskog medija se usmjerio protiv tih bakica. Čak je smiješno, komično je pomalo, jel? Ali eto, to samo ukazuje na snagu molitve i važnost molitve. I Stepinac je rekao, kad ti sve oduzme, imaš dvije ruke, sklopi u ruke, moli Boga. Jel? Tako da, ovo je meni super stvar, ovaj progon, i ukazuje na moć i molitve. Spominjete posljednja vremena, mislite da smo mi u njima. Jesu li ona zapravo i počela odmah? Odmah, nakon uskrsnuća, sve su to posljednja vremena. Od uzašašća, mi smo u posljednjim vremenima. Da, tako se kaže. Samo traju malo. Čini, ma čuj, 2000 godine nije to puno kad gledaš vječnost. Ali da, od uzašašća naša crkva uči da smo u takozvanim posljednjim vremenima. I mi iščekujemo. Da. Evo, don Damire, pri kraju smo razgovora, ali nekako se bližimo i kraju godina milosrđa. Kazali ste već da sve nas bi trebala progoniti naša savjest. Što mi možemo učiniti da naša savjest nam progovori ako je do sad šutjela? Evo, što je na nama? Pa, pokrenuti savjest je ponekad teže nego primještiti neko brdo. Ali, međutim, moguće je, i potičem ljude koji su izgubili, otupli savjest da razmatraju Isusovu muku, križ. Također, sveta ispovijed nekako pomaže ljudima da se savjest iznova pokrene. Mi kad bi vidjeli horor našeg grijeha u duhovnom svijetu, mi bi se zaprepastili. To su mnogi sveci rekli i to je ružno za čut današnje političko korektno vrijeme u kojem živimo, a to je istina. Mi kad bi vidjeli u duhovnom svijetu šta naši grijesi rade, mi bi pali u nesvijest. Zašto ste rekli politički nekorektno? Pa, zato što niko ne voli biti uznemiren oko tim stvarim ljudima. Ono, primijetio sam, svi traži da budemo fini, da ne uznemirimo ljude i tako. Onak, čim spomenem... Mislite svećenici kad govorim? Pa bilo tko. Da bilo malo tko. To uvijenije kažu. Je, tako da, mislim da je jako, jako potrebno prvo se moliti za
za ispravnu savjest. Papa Franjo je prekrasno iskustvo rekao kad je ispovijedao kao mladi svećenik, mladić je rekao činio sam to, ali ne osjećam da je to grijeh. Jedan mladi svećenik Borgoglio ga je pitao, pa jel želiš da osjećaš taj grijeh? On kaže, pa želim. Kaže, dobro, super, na pravom smo putu. Dakle, ta mala pukotina gdje Bog može ući. Pa pozivam ljude da se mole za to, da prvo pogledaš šta crkva govori. Mnogi ljudi kaže, za mene to nije grijeh. Pa dobro, moli se da Bog dotakne savjest da... Ha, to nije baš zgodno da će pa morati riješiti se ugodnog grijeha. Da, pa je. Tako da, to je iznimno važno da usklađujemo svoju savjest prema istini Evanđelja. Jako je to važno. Damire, hvala vam na razgovor. Hvala vam na pozivu. Hvala. Poštovani gledatelji, ovo je emisija Vidljivi tragovi. Ostanite i dalje uz radosnu vijest. Doviđenja za 7 dana.